Razgovaram uživo u studiju Novog dana sa Ivanom Pavić-Šimetin, zamjenicom ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Imamo li taj podatak koliko je tog prvog dana ljudi cijepljeno ovom novom dozom koja je stigla u Hrvatsku? Imamo podatak, radi se o 707 osoba. Diljem Hrvatske je cijepljenje, iako nije još započelo u svim županijama, ali znači ukupno 707 osoba. To je recimo podatak koji smo imali zadnji put u ožujku ove godine. Znači veliki broj. Evo, pozivam i dalje građane da dođu na cijepljenje. Moram reći da ovo novo cijepivo nije samo za četvrtu dozu, ono je i za treću dozu. Znači 1 milijun naših građana je primilo samo prve dvije doze, a nije primilo treću dozu cijepljenja. Uglavnom smo se cijepili sa trećom dozom prošlu jesen. Znači, svi oni koji to nisu napravili trebaju doći sada na tu svoju treću dozu, znači također novim cjepivom. Samo se prve dvije doze, znači onaj ko se uopće nije cijepio, treba cijepiti sa osnovnim cjepivom, a tek onda kao treću i četvrtu dozu primati ovo novo cjepivo. 707 u onim nekim velikim brojkama, to je ipak broj koji, kao što ste rekli, prvi put smo taj broj cijepljenja imali, odnosno posljednji puta još u ožujku ove godine. Jeste li se pripremili za obilnije, masovnije cijepljenje i na koji način? Pa evo, pripremamo se već 10 dana od kad smo zapravo saznali da stvarno cjepivo stiže i od kad je EMA objavila svoju preporuku vezanu uz to cjepivo, tako da jesmo pripremljeni. Cijepiti se mogu građani u zavodima za javno zdravstvo na njihovim punktovima, u domovima zdravlja na punktovima i kod liječnika obiteljske medicine, s tim da je nekakva tendencija da evo u ovim prvim valovima cijepljenja, znači svako ko hoće se cijepiti treba dobiti priliku vrlo brzo na punktu za cijepljenje, a za naše sve građane koje su pogotovo starije dobi i bolesni, tu je ipak liječnik obiteljske medicine. Jesu li već liječnici obiteljske medicine primili te doze? Građani nam javljaju da su zvali svoje domove zdravlja, ali da im nisu znali dati konkretnu informaciju kada će cjepivo biti dostupno. Pa evo, cjepivo je stiglo u Hrvatsku, znači Pfizer u utorak, u četvrtak Moderna, s tim da Moderna još nije u distribuciji diljem Hrvatske, samo je to sa Pfizerom se dogodilo i sad jesu dani kada liječnici obiteljske medicine preuzimaju cjepivo u zavodima za javno zdravstvo. Sutra, a pogotovo do kraja ovog tjedna, svi liječnici bi trebali imati cjepivo kogod je to tražio od zavoda za javno zdravstvo. Idemo još jednom ponoviti. Dakle, Pfizer i Moderna sada imaju to novo cjepivo. Kome je ono prije svega namijenjeno, odnosno tko bi trebao biti ili koje bi skupine trebale biti one koje bi trebale posebno biti preporučeno cijepljene ovom dozom? Znači, za ovu treću dozu, za sve koji nisu primili treću dozu, preporučujemo ju već jako dugo svima koji su 18 i više godina. Znači, dakle, treća sve odrasle, to je treća doza. Velim, mi imamo nešto više od 1 milijun ljudi koji su primili prve dvije doze, ali nisu primili treću dozu. I znači, već je dugo vremena preporuka za sve odrasle, znači za svih tih 1 milijun ljudi. A sad je dobar trenutak jer dolazi zima i stiglo nam je ovo novo cjepivo. Znači, to je treća doza. Četvrta doza, znači od ovih pak 1 milijun koji jesu primili i to najvećim dijelom na jesen prošlu, treću dozu, za njih je sad namijenjena ova četvrta doza. Ali među njima se to odnosi na one koji su 60 i više godina i na one koji su bolesni. S tim da mogu tu četvrtu dozu primiti svi drugi kogod to želi. Vrlo često ljudi iz administrativnih razloga, nekakvog putovanja ili nečega, trebaju četvrtu dozu pa mogu doći neovisno o dobi i o zdravstvenom stanju, ali pogotovo na tu četvrtu dozu pozivamo osobe 60 i više godina i one koji su sa kroničnim bolestima. U čemu je razlika između one klasične treće doze koju su ljudi primili nakon prve dvije doze kao booster dozu i ovog novog cjepiva? Pa razlika je u tome što ovo novo cjepivo se odnosi na wuhanski soj, kao i staro, odnosno ovo dosadašnje cjepivo, ali i na omikron. Znači, ima messenger RNA koji i za wuhanski soj i za omikron
taj klasnička RNA u tijelu potiče proizvodnju proteina šiljka koji se odnosi i na vuhanski soj i na omikron, tako da pruža zaštitu i za jedan i za drugi kad soj virusa. Kad kažete pruža zaštitu, što to konkretno znači, posebno kad je riječ o ljudima koji su već preboljeli neki oblik COVID-19 ili one koji nisu imali do sada simptome ni bolest COVID-19? Pa evo, preboljenje i kao i cijepljenje pruža zaštitu, odnosno pruža čovjeku nekakvu sigurnost da ako se ponovno zarazi, klinička slika će biti, odnosno biti će blaža bolest i neće završiti baš u bolnici i izbjeći će se smrtni ishod. No međutim, to što nam pruža tu zaštitu i cijepljenje i preboljenje, to pada sa vremenom. Tako da sad naše najnovije preporuke jesu za sve koji su se cijepili i prebolili da 3 mjeseca i više nakon posljednjeg od tih događaja prime još jednu dozu, jer imunost opada s vremenom. Najveći, mislim, mi sad stvarno imamo jednu tu veliku grupaciju građana koji su primili 2, 3, pa evo neki sad i 4. dozu i koji znaju da im se ništa loše nije dogodilo zbog cijepljenja, da pače da kada su i preboljeli nakon tog cijepljenja je ta njihova bolest bila blaga ili praktički nisu imali znakove bolesti i takvi, i njima se obraćamo da dođu ponovno na cijepljenje. Znači, ako je prošlo 3 mjeseca i više od tog posljednjeg događaja bilo zadnja doza ili zadnje preboljenje, preporučuje se još jedna doza. Kad govorimo o cijepljenju, hoće li biti nekih posebnih akcija, hoće li biti nekih kampanja koje bi trebale pomoći snažnijem procjepljivanju u Hrvatskoj? Pa evo, mi jesmo u pripremi nekakve recimo kampanje, pogotovo pokušat ćemo vezati ti promociju cijepljenja protiv COVID-a sa cijepljenjem protiv gripe, jer to nam isto stiže, to cijepivo u listopadu, naručili smo 600.000 doza, ciljne skupine su nam zapravo iste, to su znači naši stariji građani i oni koji imaju kronične bolesti, važno je da se cijepe i sad sa ovim novim omikron cjepivom i sa cjepivom protiv gripe, ipak je onda zima lakša. Kad govorimo o toj smrtnosti o kojoj je često riječ u Hrvatskoj, hoće li se ovog puta posebno biti usmjeren prema starijem, onom dijelu najosjetljivije populacije? Čini mi se da je tu najveći rizik od smrtnog ishoda kad je riječ o COVID-19? Pa je, najveći rizik je u starijoj generaciji, što je viša dobna skupina, to je veći rizik. Pogotovo, ali to je i vrlo često u starim dobnim skupinama, su tu uvijek i nekakve kronične bolesti koje onda još dodatno uvećavaju rizik za teško oboljenje, ali mislim, mi znamo u medicini da i inače onaj nekakav događaj koji često dovodi do kraja životnog puta bude recimo upala pluća i kad nije to gripa i kad nije to korona, jer neka druga bolest, primjerice rak, srčano-žilna bolest kao vodeći uzroci smrti, oslabe organizam i onda pogotovo kroz ove zimske mjesece respiratorne infekcije, virusi, bakterije vrlo lako dovode do upala pluća i do smrtnih ishoda. Što kažu posljednje brojke kada je riječ o ljudima koji su u bolnicama i oni koji su zaraženi virusom COVID-19? Dakle, kakav je trend epidemije u Hrvatskoj u ovom trenutku? Pa evo, najvažniji podaci su nam znači uvijek broj hospitaliziranih osoba i broj preminulih. Sada imamo povoljnu situaciju i zadnjih recimo 2 tjedna imamo pad i u broju hospitaliziranih i u broju preminulih, tako da imamo nešto više od 400 hospitaliziranih osoba. Primjerice, prije mjesec dana to je bilo oko 1100-1200 hospitaliziranih, znači smanjilo se sa 2,5 ili 3 puta. Također imali smo kroz cijeli kolovoz 12 do 13 smrtnih ishoda dnevno u prosjeku. Tu računamo i one koji su preminuli sa COVID-om i od COVID-a, a sad zadnjih 10 dana se to spustilo na jedno 8 prosječno dnevno, tako da imamo jedan silazni trend
uvijek taj mortalitet, nažalost, najkasnije se dogodi pad. Jel? Oni kasnije krene, ali onda i moramo neko vrijeme čekati da ovaj pad u broju novooboljelih i hospitaliziranih se reflektira i u mortalitetu. Kakvim procjenjujete rizik početka školske godine i sada zahlađenja koje se najavljuju, dakle puno ljudi će boraviti u zatvorenim prostorima? Pa evo, za sad je krenulo dobro, velim, iako je škola u drugom tjednu i zapravo radni odnos puna snaga rada, jer je već sad drugi tjedan, nemamo povećanje broja, nego da pače imamo pad. To smo i očekivali, jer je taj pad vezan uz tu Omikron BA5 podvarijantu, koja je sad zadnjih 2-3 tjedna apsolutno dominantna u Hrvatskoj. Uvijek, do sad smo to naučili, kad neka varijanta virusa postane dominantna, znači da je praktički 100% uzoraka upravo ta varijanta ili podvarijanta, to je trenutak u kojemu je procirkulirao virus i dolazi do pada broja novooboljelih. Znači to se sad događa sa ovom BA5 podvarijantom Omikrona i znači očekujemo i dalje pad. Jedino što bi tu moglo promijeniti je pojava nekakve nove podvarijante. Ima li za sada u nekim istraživanjima podacima koje izmjenjujete kao Hrvatski zavod za javno zdravstvo, dakle postoji li opasnost neke nove vrste koja se pojavila u nekom dijelu svijeta? Pa Europski centar za kontrolu bolesti konstantno to promatra, vodi brigu o tome i ono što recimo sad se dosta, ali već neko vrijeme govori pa možda i ne bude ništa od toga, a to je ova BA2.75 podvarijanta u Indiji koja je dosta zastupljena, čak prevladava sad u Indiji, no opet iz ovog dosadašnjeg iskustva već se o njoj govori oko mjesec dana, tako da vjerojatno da je trebala imati karakteristike brzo šireće i sa kliničkom slikom koja je relevantna za cijeli svijet, već bi se proširilo i već bi došlo do takvog vala sa tom. Ali opet moramo biti na oprezu, možda jednostavno još nije došla do nas, do Europe, iako imaju Njemačka i Velika Britanija, ali možda još nije u takvom opsegu stigla u Europu. Pa evo, možda to, ali velim, ipak je dobra činjenica da se o tome već mjesec dana govori, već bi se po dosadašnjem iskustvu proširila. Kad govorimo o ovom sada novom valu cijepljenja, da pojasnimo još jednom za sve koji to žele, kakva je procedura, dakle najava kod liječnika, svojeg liječnika obiteljske medicine je obavezna i nakon toga odlazak na neki od ovih cijepnih mjesta ili u slučaju da je cjepivo dostupno u ordinacijama opće medicine, tada se i ljudi mogu cijepiti tamo. Tako je, s tim da moram reći da u većini županija je već jučer bilo cijepljenje bez naručivanja na punktovima u zavodima za javno zdravstvo i domovima zdravlja. Evo i mi ćemo sutra u Školi narodnog zdravlja u Rockefellerovoj 4 cijepiti bez naručivanja. Od kada do kada? Od 16 do 20 sati, to su već Zagrepčani naučili na taj naš punkt zajedno sa medicinskim fakultetom, pa evo pozivamo građane da dođu, znači cijepit ćemo i ovim novim cijepivom, znači treću dozu i četvrtu dozu. I još jednom, kad govorimo o gripi koja dolazi, spomenuli ste cijepivo koje stiže u listopadu, postoji li neko ograničenje, vremenska razlika između primitka ta dva cijepiva na što bi ljudi trebali posebno obratiti pažnju, voditi računa? Pa evo, čak kada stigne gripa može se cijepiti u istom mahu, znači u istom posjetu liječniku ili na punktu u jedno rame Omikron cijepivo, u drugo rame gripa. A može se, ako se radi razmak, onda se preporučuje od nekakvih 14 dana da je razmak između dvije doze. Zabrinjavajući su podaci iz Australije, kažu da je nakon 5 godina tamo najžešći val gripe. Očekujete li vi da bi zbog činjenice da gripe dugo nije bilo, barem u nekoj snažnijoj epidemiji, ove godine gripa mogla biti isto tako opasna kao što je bila proteklih godina?
Pa evo, takve najave su bile za prošlu sezonu, mm-hmm. nije bila tako teška gripa, tako da ne možemo, to je sve na bazi jako velike spekulacije, ništa se ne može sa sigurnošću tu reći, no međutim, gripa je za starije naše sugrađane, one koji imaju, koji imaju druge bolesti, teška bolest kada se pojavi, kada netko od njih oboli. To je vrlo često razlog hospitalizacije i prije epidemije COVID-a, pa tako znači sad i ovu zimu. Upravo zato je važno da se ta grupacija građana cijepi protiv gripe. Hvala vam puno na ovim informacijama i razgovoru. Bilo je ovo Ivana Pavić-Šimetin, zamjenica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vama.